Hrvatski klub dobio je ime po slavnom hrvatskom književniku Agustu Šenoji, koji je u ovom gradu pohađao gimnaziju. Sam klub djeluje od 1982. godine u nedavno obnovljenoj zgradi, koju zgradu je još darovala poljoprivredna zadruga iz Starina. Ovako, treba znati prije svega da pomoću održavatelja, dakle Hrvatske državne samouprave, smo sa strane vlade dobili veliku potporu za totalnu obnovu Hrvatskog kluba, tako da evo, bila pandemija, bilo došlo do te obnove, pa nam je bilo teško i raditi i efikasno nismo mogli, smo stajali u jednom mjestu, ali eto, hvala Bogu, izložba je otvorena. Na otvorenju smo dobili od grada Pečuha, kome je Zlatko Prica dao jedan značajan fond slika, njegovu izložbu smo imali, a sada nakon toga imamo jednog kolekcionara iz okolice Zagreba, koji je veliki ljubitelj i mecena hrvatskih slikara. On nam je sada donio, Stjepan Pohižek po imenu, jeli, i on nam je sada donio zagorske slikare. Dakle, to su radovi slikara koji žive i rade u Zagorju. Hrvatski klub iza sebe ima brojne samostalne manifestacije, od kojih je jedna od najistaknutijih adventski koncert u Pečuškoj katedrali. Organizacija ovog predbožićnog događaja već je u tijeku. Prema planovima, ove će se godine održati u petak, 6. prosinca. Klub se trudi organizirati priredbe za sve naraštaje u više kategorija, tako se trenutno bavi s dječjom i omladinskom programom. Evo, tu na klupi se pored mene vidi da je kao Cro Art, odnosno jedna za djecu i za cvjetanje pokrenuta jedna akcija sa pomoću Hrvatske, isto sa samouprave županijske, jeli, i eto, djeca uglavnom iz naše škole, iz Krleže, uče crtanje i modne kreacije i eto, tu preko cijelog tjedna smo, pretprošlog tjedna, imali jednu radionicu i cjelodnevni boravak za djecu, tu je oko 20 djece sudjelovalo preko cijelog dana. I slobodno su mogli birati da li će ostati i nakon ručka ili hoće ručak, neće ručak. Dakle, moglo se to birati kako hoće i roditelji kako su zauzeti. Smo to sve držali pred očima. Nadam se da će se to nastaviti i na jesen. Planiramo nadalje izložbe, književne tribine. Nedavno smo imali ovdje prikaz knjige Dinke Šokčevića, koji je napisao jedan sažetak povijesti Hrvata u Mađarskoj. Imat ćemo druge priredbe, još tu je bio dan tiska, što je Hrvatska državna organizirala, i više takvih priredava postoji gdje mi dajemo mjesto, mada nismo mi glavni organizatori. Svakako želimo na jesen pokrenuti jedan ne tečaj, nego kružok bivše ili za fotografe, isto za djecu. Uglavnom, to bi bili naši djaci iz Hrvatske škole Miroslava Krleže. Uz događaje i ulogu u životu Hrvata u Mađarskoj, važno je istaknuti da klub od početaka daje dom ženskom plevačkom zboru Agusta Šenoje. Odnosno, moram još istaknuti da i ženski pjevački zbor Agušenova i sam klub Agušenova ove godine slavi 40. obljetnicu.
klub radio 1982. godine, isto tako i pjevački zbor. Nadam se da ćemo zajedno lijepo slaviti, ja mislim, jednu izložbu o, ili o radovima kluba, odnosno slika, ili o radovima onih izlagača koji su nama ovdje ostavili, da kažem, za 40 godina puno, puno slika se sakupilo i jedan presjek od tih poklona, tako reći, onda bismo jednu izložbu napravili, jedan simpozij, pa onda bi bio u Hrvatskom kazalištu eventualno jedan program kulturnog karaktera.